Naravno, svugdje oni koji gube, bune se, pa nije drugačije ni ovdje u Bosni i Hercegovini. Izborni trijumf Željka Komšića naveo je političke analitičare da se upitaju kako je moguće da je on, koji je 2006. na prošlim izborima osvojio 120.000 glasova, sada uspio utrostručiti njihov broj, iako još nisu završeni svi rezultati, dakle nisu prebrani svi glasovi, računa se da će osvojiti oko 320.000 glasova. Stalno ponavljam kako za njega najmanje glasaju Hrvati, uglavnom glasaju SDP-ovi, muslimani, Bošnjaci i Srbi, no sada su se k njemu prelili i glasovi Harisa Silajdžića, koji je doživio izborni debakl, osvojio je samo 25% glasova. Zaista je golem broj nevažećih izbornih listića, barata se brojkom od 70.000 nevažećih izbornih listića, pa se tako buni i gubitnik na izborima za muslimansko-bošnjačkog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, Fahrudin Radončić i njegova SBB, koji govore o izdaji. Fahrudin Radončić govori: niste prodali mene, prodali ste narod Bosne i Hercegovine. Naravno, ništa drugačije nije ni u Republici Srpskoj, gdje oporba ne priznaje izbor srpskog člana predsjedništva BiH Nebojše Radmanovića, također optužujući Dodikov SDSN za izbornu krađu. Dakle, rekla bih, u Bosni i Hercegovini ne vidim neku bolju budućnost, mislim da će se stvari još više zakomplicirati. Evo priloga. Nove podjele i još nesigurniju budućnost Bosni i Hercegovini donijeli su ovi izbori. Apsolutni trijumf kandidata SDP-a Željka Komšića, koji će još 4 godine predstavljati Hrvate u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, s osvojenih više od 60% glasova nadmašio je ne samo svoje hrvatske konkurente, nego i sve ostale kandidate u utrci za tročlano tijelo koje vodi državu s dva entiteta, otvorio je pitanje njegova fenomena, ali i jasne činjenice nepravde izbornog zakona prema hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini. Znamo kakva je teška borba pred nama. Nećemo vas iznevjeriti. U to budite sigurni. Kao i mnogo puta do sada, svjesno izbjegavanje Željka Komšića da imenuje narod koji zapravo zastupa u predsjedništvu, čak i u noći vlastita trijumfa, izazvalo je ogorčene reakcije BiH Hrvata. Lijepi pozdrav svima onima koji će slušati ovo izvješće iz doma Hrvatske demokratske zajednice u Mostaru, prestolnici buduće Hrvatske federalne jedinice u Bosni i Hercegovini. Neočekivana pobjeda kandidata SDA Bakira Izetbegovića, sina pokojnog ratnog predsjednika Bosne i Hercegovine, Alije, obećaje da će u predsjedništvu pomedljivije od Harisa Silajdžića, koji je doslovno doživio izborni debakl, predstavljati muslimane Bošnjake. Borba za srpsko mjesto kandidata SNSD-a Nebojše Radmanovića praćeni su velikim golemim brojem nevažećih listića, njih je oko 70.000, i sumnjom u krađu glasova, što tvrdi gubitnik Fahrudin Radončić, a oporba u Republici Srpskoj otvoreno zato optužuje izbornog pobjednika Milorada Dodika. Bojim se da nam predstoji jedan bolan period nakon izbora, ucjena, međusobnih optuživanja aktera, političkih aktera, pa i formiranje, bojim se, nekih oštrih nacionalističkih blokova koje će doprinositi pogoršanju situacije u zemlji. Očekuje se otvaranje procesa ustavnih promjena za koji BiH nema snage već godinama, bez izvršenja kojeg je međunarodna zajednica ne vidi kao ravnopravnog partnera.